Upisi u srednje su gotovi pa smo provjerili u koje su smjerove u Primorsko-goranskoj županiji upisali osmaši s najviše bodova. 10 je smjer dentalni tehničar Medicinske škole Rijeka s prosječnim bodovima upisanih 73,49. Na 9. mjestu je smjer opće gimnazije srednje škole Mark Antuna de Dominis Sarab s prosječno 73,97 bodova. Na 8. mjestu s prosječno 75,39 bodova upisanih je Prirodoslovno-matematička gimnazija Prve sušačke hrvatske gimnazije u Rijeci. 6. je fizioterapeutski tehničar u medicinskoj u Rijeci gdje upisani imaju prosječno 75,52 boda. Mjesto iznad zauzima smjer prirodoslovno-matematičke gimnazije u gimnaziji Andrije Mohorovičića, ondje upisani imaju prosječno 77,04 boda. Na 5. mjesto s istim prosječnim brojem bodova, ali višim bodovima zadnjeg na listi, smjestio se smjer opće gimnazije Prve sušačke hrvatske gimnazije u Rijeci. 4. s prosječnim bodovima upisanih 77,05 je smjer arhitektonski tehničar Građevinske tehničke škole Rijeka. Na 3. mjestu je smjer farmaceutski tehničar Medicinske škole Rijeka gdje upisani imaju prosječno 77,06 bodova. 2. je s prosječnim bodovima upisanih 77,21 smjer tehničar za mehatroniku Tehničke škole Rijeka. A 1. mjesto u ovoj županiji zauzima smjer opće gimnazije Prve riječke hrvatske gimnazije u kojem je prosječni broj bodova upisanih 77,44. Podatke o bodovima upisanih za ostale županije možete pronaći na srednja.hr.